pisala naša učiteljica engleskog i italijanskog jezika, Ana Kodić-Ivanić. Pročelnik službe za financije. Gospodin Mate Omazić, pročelnik službe za društvene djelatnosti. Gospodin Jurica Vojnović, pročelnik službe za... Dakle, poštovani znači učenici i gosti, poštovani kolegice i kolege, cijenjeni roditelji, draga djeco. Zadovoljstvo mi je i čast pozdraviti vas što ste odazvali ovom srpnom pozivu, ali da svi zajedno podijelimo ovu sreću i radost, a to je da u ovom novom izgrađenom dijelu naše školske zgrade u izvrsnim uvjetima i prekrasnim prostorima da ostvarimo ciljeve koji su ispred nas na školskoj, županijskoj i državnoj razini. Moram isto tako istaknuti i zahvalnost, dakle, već vijeću roditelja da i zahvalio bi najviše ravnatelju našem vijeću roditelja, ovoj djeci ovdje i njihovim roditeljima koji su 10 godina radili i živjeli u nekim nedostojnim uvjetima, konačno su dobili svoju pravu školu, djeco uživajte, veselite se i najviše zahvaljujem profesorima koji su uspjeli sa djecom da se ne dogodi nikakvi problem, nikakvi. Je li osvjetljeno? Je li dobro se ustati ujutro pola sata kasnije? Dakle, ovo je vaša škola koju su sagradili vaši roditelji odvajanjem novca za ovu školu. Pusti milijuni su potrošeni za ovu vašu školu. Gradila se 18 mjeseci. Da bi bila sada najljepša škola, ne samo u Splitu, nego u cijeloj Dalmaciji. Ja sam ponosan, ja vjerujem da ste vi ponosni. E sad, jedino tako se mogu postići ovi veliki lijepi cilj. A danas je cilj postignut. Isto tako, nastavit ćemo dalje, ne samo sa našim pojavkama koji ćemo ići prema školskoj dvorani prema vrtiću, nego i sa drugim školama u Splitu. Poštujte starije braće i sestre, starije đake i najvažnije, poštujte svoje profesore i učitelje. Jer oni su izgurali s vama
vrlo teške trenutke da se strpili da dođe do ovoga krasnog trenutka. I jedna molba za kraj. Molim vas, čuvajte svoju školu. Budite ponosni na nju. Nemojte niti jednu crticu dopustiti da vam je išaraju. Čuvajte svaki zid, čuvajte svaku klupu, jer to je bogatstvo vas i vaših